Miroslav Ćiro Blažević ipak nije novi trener Solina. Nakon jučerašnjih pregovora s vodstvom kluba i solinskim gradonačelnikom, trener svih trenera je danas odbio preuzeti momčad Jadra. Razlog – neadekvatna infrastruktura. Pažnja sportskog, ali i ostalog medijskog svijeta protekla dva dana bila usmjerena na Solin. Naime, na pomolu je bila prava senzacija. Miroslav Ćiro Blažević je stigao u grad na Jadru na pregovore s drugoligašem Solinom o preuzimanju trenerske pozicije. Tijekom jučerašnjeg popodneva Ćiro je preko sat vremena pregovarao s predsjednikom Solina Joškom Delalom i upravom kluba. Dobrodošlicu mu je poželio i gradonačelnik Blaženko Boban. Iako pregovori nisu zaključeni i odluka je ostavljena za danas, svi su bili optimistični. Imao sam veliko zadovoljstvo sa ovim čestitim ljudima razgovarati koji su mi savršeno iskreno iznijeli probleme koji čekaju bilo kojeg trenera i ostaje uvijek isti problem. Problem terena. Terena ja si utvaram, koliko god ovo bilo nespretno zakazati, da nikad nisam bolji trener bio nego sada. Da sam ove pameti bio bi prvak Europe i prvak svijeta. Jer ja slijedim nogometnu evoluciju i znam šta treba dati ovoj mladosti da bi egzistirala u savremenoj igri. A to je, prije svega, trebaš im objasniti, demonstrirati i repetirati. Ako nemaš na čemu, ako je teren taj koji je hendikepiran, onda efekat rada jednog trenera neće biti onako kao što se očekuje. I zato ću ja sutra sve ovo pregledati. Financijski problemi, oni ne postoje. Nisam ja došao u Solin da zaradim pare. Ovo je jedan dokaz da ja želim samo raditi, ja želim još živjeti, a ja živim kad treniram. Ipak, nakon današnjeg sastanka do senzacije nije došlo. Glavna prepreka, kao što se očekivalo, bila je neadekvatna infrastruktura solinskog kluba. Došao sam sa najvećom željom da sa ovom mladošću pokušam napraviti jedan sportski podvig. No, međutim, evidentno je da za jedan takav podvig su neophodni neki detalji koji ovaj skromni, čestiti klub nije momentalno u stanju da riješi radi već dobro poznatih neprilika u cijelosti u Hrvatskoj, a osobito ovdje. Tako da mi, nažalost, se razilazimo. Nije mi lako to reći jer sam došao sa velikim entuzijazmom da se napravi nešto što ova tradicija ovog kluba nalaže, a to je da sačuva svoj status. Ja im želim od sveg srca da to napravi i bez mene. Predsjednik NK Solin Joško Delale naglasio je kako financije nikad nisu bile tema razgovora jer nisu ni bile primarne u pokušaju ostvarivanja ovog projekta. Oduševljeni smo i prije svega počašćeni da jedan takav velikan hrvatskog nogometa uopće iskazao interes pomoći našem klubu i gradu i odazvati se na naš poziv na razgovor. Nažalost, njegovim studioznim uvidom realno stanje, prije svega kako infrastrukturno, tako i uvidom igrački kadar, dodatno su na otvorene oči da u što skorije vrijeme pokrenemo niz aktivnosti oko infrastrukturne dogradnje. Moram reći da o financijama nismo uopće razgovarali, jer gospodinu Blaževiću u startu to nije bila primarna stvar, osim velike želje da pomogne klubu. Naši kontakti će ostati trajni, izuzetno prijateljski i gospodin Ćiro Blažević, naš najveći hrvatski trener, bit će uvijek rado viđen gost u našem klubu i gradu Solinu. Zahvalni smo mu još jednom što nam je ukazao na potrebu što bržeg rješavanja našeg najvećeg problema, a to je stvaranje što boljih i kvalitetnijih uvjeta rada. Ovako je propao povratak Ćire u Dalmaciju gdje je neslavno završio epizodu u Hajduku. No poznavajući Miroslava Blaževića, ovo je samo doviđenja. Nikako s Bogom.